Privrednik i humanista iz Nemačke Miroslav Kojadinović posjetio je Lopare, gde je sa rukovodstvom opštine sedmočlanoj porodici Rikić uručio značajnu pomoć. Privrednik Miroslav Kojadinović iz Njemačke pokazao je svoju humanost na dijelu. On je posjetio socijalno ugroženu sedmočlanu porodicu Rikić iz Asanuka Gornji Priboj, kojoj je opština Lopare izgradila novi dom u koji će se Rikići preseliti nakon praznika. Da bi i ova porodica praznike provela u što boljoj atmosferi, Kojadinović im je poklonio televizor, šporet, paket namirnica i novogodišnje paketiće za mališane. Puno znači meni i mojoj porodici, mojoj djeci. Pokušavam da pomognem ljudima, da je zaista jedno veliko djelo i da mogu, da kažem, da se osjećam jako zadovoljno što eto možemo takav gest da napravimo ovoj porodici. Načelnik opštine Rado Savić priredio je prijem za Miroslava Kojadinovića, a tom prilikom organizovan je i sastanak na kome su razgovarali o planovima za naredni period. Razgovarali i o još jednom važnom forumu koji će se održati sljedeće godine, tako da će taj forum biti u njemačkom gradu Mildorfu, a radići se o potencijalnim investitorima koji dolaze na ove krajeve. Ovi ljudi su ambasadori Lopara i Republike Srpske, pogotovo gospodin Kojadinović, koji na svakom mjestu gdje god ima priliku da pozitivno govori o Republici Srpskoj, opštini Lopare to čini i mi smo mu zahvalni. Direktor Doma zdravlja Želimir Nešković, koji je stručni saradnik Kojadinovićeve kompanije, izrazio je zahvalnost na donaciju u vidu 300 brzih testova na antitijela, kao i na svim dosadašnjim donacijama. U cijelom nizu projekata su učestvovali u napretku naše ustanove, počevši od 2017. godine kada su dovezli sanitetsko vozilo iz Njemačke ovdje u Lopare, zatim većim dijelom su učestvovali u nabavci jednog savremenog novog ultrazvučnog aparata. I u narednom periodu Kojadinović će nastaviti da pomaže onima kojima je pomoć najpotrebnija, jer kako kaže, to je njegova glavna misija.